Lisica i drvosječa, Dositej Obradović. Lisica, bježeći od lovaca, pobjegne do kolibe jednog drvosječe i zamoli ga da je pusti u kolibu da se sakrije. On joj dopusti. Lovci naiđu i upitaju ga da li je vidio lisicu da je tuda protrčala. Onim riječima odgovori da nije ništa vidio, ali im prstom pokaza na kolibu. Lovci se ne dosjete, nego trče dalje. Lisica, koja je sve vidjela, kad se lovci udaljiše, izađe i pođe dalje, ne rekavši drvosječi ni hvala, ni zbogom ostaj. Drvosječa poče da je kori zbog njene neblagodarnosti. Da ti je prst bio saglasan sa ustima, umjela bih ja da ti zahvalim, ali ovako ništa. Nego, zaludu ti dobro, osramotio si se.